Pa dakle, sukladno zakonu, ovlašteni mjeritelji buke su angažirani, dakle ovlaštena tvrtka i u konačnici to je nešto što smo započeli već prošlu godinu. Inicijativa za navedeno je došla iz, kao podloga plana upravljanja povijesnom jezgrom. To je prvi plan upravljanja koji je u Republici Hrvatskoj usvojen. Jedna od glavnih zamjerki stanovnika povijesne jezgre je upravo razina buke, dakle prekomjerna razina buke. Vidim da se ovi ugostitelji koji su sankcionirani žale da se radi zapravo o velikom žamoru. Međutim, mi smo taj dan mjerili pet različitih ugostiteljskih objekata. Četiri su bila u potpunosti ispravna, dok je peti imao DJ-a u prostoru unutrašnjom i ka vanjskom prostoru, odnosno terasi, je izlazila prekomjerna razina buke. I to je ono što smo najavili zapravo na mom sastanku sa ugostiteljima na početku turističke sezone. Jasno sam rekao da ćemo vrlo oštro sankcionirati sve one koji emitiraju prekomjernu razinu buke, jer moramo znati da u povijesnim jezgrama žive i ljudi. Dakle, one nisu isključivo jedino izvori prihoda gospodarstvenika, to su mjesto gdje žive stanovnici i moramo voditi računa da postoji kompromis i jednih i drugih. Dakle, glazba da, ali prekomjerna glazba nikako. Dakle, na idućoj sjednici gradskog vijeća idemo sa unplugged pričom, dopustit ćemo izvođenje glazbe na javnim površinama, ali ne sa pojačalima. Dakle, moći će se glazba izvoditi, čuće isključivo oni koji su na području te terase gdje se glazba izvodi. Zvuk se neće emitirati šire dalje po gradu i vjerujem da će to također doprinijeti kvaliteti života u povijesnoj jezgri. Kao i uvijek, povijesne jezgre su specifične, a posebno su specifične one koje su zapravo okružene kamenim zidovima, jer se glazba puno jače širi na tim područjima i treba voditi računa o tome. I mislim da će to biti jedna godina prilagodbe. Sigurno da će biti ljudi koji se bave gospodarskom djelatnosti kojima će to smetati, ali sam uvjeren u konačnici kad to sve sjedne na svoje mjesto da ćemo imati zadovoljstvo kako gospodarstvenika, tako posjetitelja, ali posebno stanovnika povijesne jezgre. Venecija ima slične odredbe, jeste li se vodili njihovim imenom? Ne, mi smo zapravo gledajući što, kako i na koji način riješiti po pitanju održivosti povijesne jezgre, kao i trendu smanjivanja populacije u povijesnim jezgrama, odlučili direktno razgovarati sa stanovnicima povijesne jezgre. Ja sam prije nekih 15 dana imao jedan zbor građana povijesne jezgre koji je trajao 5,5 sati. I tu sam slušao zapravo sve ono što muči ljude. Dakle, mi koji ne živimo u povijesnim jezgrama uopće nemamo taj doticaj sa svim tim, tom razinom problema. Moramo znati da ljudi ujutro se trebaju dignuti, ustati i normalno raditi i funkcionirati. A kad vi živite u jednom hot spotu izloženi enormno razinom buke, onda je zapravo život postaje nemoguć i to prisiljava ljude da napuste povijesnu jezgru. I ako nastavi se taj trend, mi ćemo imati gradove muzeje, dakle, kojima nitko neće živjeti. I to je razlog da mi ovo sve skupa pokrenuli. Venecija ima neke dobre i kvalitetne primjere. Isto tako ima i Amsterdam, Bruž, Pariz. Dakle, to su svi gradovi koji imaju slične probleme i muke. Ja sam nedavno bio u Quebecu i razgovarao sa stanovnicima povijesne jezgre na inicijativu gradonačelnika Quebeca i rekao sam tada stanovnicima da kojim slučajem zatvorim oči, slušajući njihove primjedbe, mislio bi da sam u Dubrovniku. Dakle, svi mi imamo gotovo iste probleme, ali vjerujem da evo, možemo na jedan način postići taj nužno potrebni kompromis javnog i privatnog i u konačnici uspješnosti određenog grada. Kolika razina buke u konkretnom objektu izmjerena? 75 decibela, u drugim objektima je izmjereno 55 decibela. Dakle, ugostitelji konkretnog objekta su se žalili da se radi o žamoru, a ne o prekomjernoj razini glazbe. Međutim, žamor je bio i u drugim objektima, pa je izmjerena razina 55. Ovdje, kažem, u konkretnom slučaju se radilo da su u objekt postavili DJ-a, zvučnike su iz objekta okrenuli prema javnoj površini i jasna je bila razina glazbe. Dakle, cilj
grada nije sankcioniranje i nije oduzimanje javne površine, ali je postizanje zakonskog, dakle, uvjeta dopuštene razine buke. Dakle, to je ključ i toga ćemo se jako držati. Uskoro bismo trebali čuti detalje porezne reforme, dakle, sad je velik dio posla na jedinicama lokalne samouprave, što će se s obzirom na pitanje prireza događati u Dubrovniku, što ćete vi i na koji način omogućiti Dubrovčanima jedno veće plaće? Dakle, ono što je ključno, ja apsolutno podržavam navedenu poreznu reformu i to sam više puta istaknuo. Moj osobni cilj, odnosno moje predizborno obećanje je bilo da ćemo ukinuti prirez u gradu Dubrovniku. Promišljali smo to napraviti početkom 2025. godine, ovo će biti nešto ranije. Zašto 2025. Naime, Dubrovnik je u korona krizi izgubio 450 milijuna kuna prihoda i željeli smo postići financijsku likvidnost do tada. Morat ćemo se malo prije snaći, ali neće biti problema. Dakle, nećemo mijenjati porez na dohodak, nećemo ga dizati, ostavit ćemo sve onako kako sada jeste. Ono što ćemo mijenjati je politiku cijena po pitanju javnih površina, po pitanju gospodarenja imovinom i tako dalje. I jedan dio novaca ćemo namaknuti iz tih prihoda. Sve ostalo, vjerujem da ćemo se snaći. Moram reći da... Dakle, vidjet ćete cijenu najma... Najma javnih površina, da. Najma javnih površina, najma dakle, iznajmljivanja prostora, zakupa i slično. Da, zašto to kažem? To bi mi napravili da nije ove porezne reforme. Naime, uspoređujući cijene, napravili smo jednu usporedbu cijena prostora koji su vlasništvo jedinice lokalne samouprave i iznajmljuju se i koji su u vlasništvu privatnih tvrtki i iznajmljuju se. Dakle, mi smo redom jeftiniji više od 30% u odnosu na privatnike. Mislim da to nije fair. Dakle, tu se radi o javnim prostorima i mora biti izjednačena cijena zakupa kao i kod drugih. I ako govorimo o tržišnoj utakmici, ja govorimo, onda bar ta polazišna točka da bude jednaka, jer ne možemo imati neke gospodarstvenike koji su privilegirani po tom principu jer se nalaze u prostoru javnom, a one koji nisu imali sreću da su u javnom prostoru, nalaze se u privatnom, pa će oni plaćati više. Dakle, to nije u redu. I vjerujem da ćemo evo na taj način sve riješiti. Nećemo dizati ni cijenu vrtića, ni cijenu vode, dakle, ni cijenu javnog prijevoza, ni jednu uslugu nećemo podignuti, sve će ostati na onoj razini kako što je to bilo i do sada, a vjerujem da će se i sve ostale jedinice lokalne samouprave snaći i riješiti to. Mislim da postoje druga područja o kojima trebamo razgovarati sa Vladom Republike Hrvatske. To sigurno nije prirez. Vjerujem da možemo u Vladi naći partnera i po pitanju rješavanja sufinanciranja, recimo javnih vatrogasnih postrojbi, po pitanju rješavanja sufinanciranja dječjih vrtića, odnosno odgojitelja u predškolskom odgoju. To su teme koje moramo otvoriti u partnerskom odnosu sa Vladom Republike Hrvatske, a prirez, ja mislim, da je nešto, to je porez na porez. Dakle, to zapravo nije trebalo niti postojati. Postojalo je, konzumiralo se godinama, ali evo vrijeme da to nestane.